Danas iz dubina svemira naš planet doživljava tok visokoenergetskog i zemaljskog utjecaja, koji suvremena znanost do sad nije istraživala. Ovaj utjecaj utječe na jezgru naše Zemlje, dovodeći do neviđenih planetarnih kataklizmi, koje se intenziviraju diljem svijeta. Zašto naši instrumenti ne detektiraju ovaj kozmički utjecaj? To je zato što ova energija posjeduje jedinstvena svojstva, ne stupa u interakciju s našom atmosferom, našom Zemljom ili nama, već samo s jezgrom planeta. Usporedbe radi, sjetite se rengenskog zračenja. Lako prodire kroz odjeću i meka tkiva našeg tijela, poput mišića i organa, ali ne može prodrijeti kroz guste strukture poput kostiju. Na rengenskim snimkama uglavnom vidimo kosti, koje su najgušće i nepropusne za taj oblik zračenja. Da biste razumjeli kako taj kozmički utjecaj djeluje, zamislite raspetu mrežu za odbojku iza koje se nalazi spomenik u obliku granitne kugle. Recimo da ovaj spomenik predstavlja zemljinu jezgru. Imate šaku kikirikija i bacite ovaj kikiriki na odbojkašku mrežu. Budući da su rupe u mreži prilično velike, kikiriki će proći kroz mrežu bez interakcije s njom, ali će se sudariti s granitnim spomenikom. Zračenje je kao onaj kikiriki, a sva materija na našoj Zemlji je kao odbojkaška mreža kroz koju prolazi. A zemljina jezgra, najgušća tvar, čvrsta je kugla s kojom se ovaj utjecaj sudara. Budući da ovaj utjecaj utječe samo na jezgru i nema izravnu interakciju s objektima na Zemlji, ne možemo ga otkriti našim instrumentima. Njegove učinke možemo pratiti samo kroz promjene u parametrima našeg planeta i sve veću učestalost kataklizmičkih događaja. Stoga, izvanjski kozmički utjecaj izravno utječe samo na zemljinu jezgru. Neprestano daje dodatnu energiju zemljinoj jezgri, što dovodi do nestabilnosti i zagrijavanja jezgre. To zauzvrat zagrijava magmu oko jezgre, uzrokujući njeno širenje i podizanje prema zemljinoj kori, zagrijavajući pritom zemljinu koru, što povećava učestalost i intenzitet prirodnih katastrofa diljem svijeta.